Želim vam divan dan i naravno sreću. Kod nas je stvarno danas preljep dan, toliko je sunčano, jest da je hladno, a nadam se da čujete ptičice, baš se nekako bude i lijepo ih je čuti. Danas ću vam pričati, bit će ovo jedan kraći video, nadam se da će vam služiti o razinama svijesti. Postoje više načina kako se klasificiraju razine svijesti, ako se to može tako reći. O nekima sam i sama pisala u svojoj knjizi Put prema sebi, gdje dosta u stvari u dijelu o emocijama i duhovnosti o tome govorim. E, samo da vam nešto pokažem. Vi vidite, ovo mi se tako sviđa. Vidite kokice. Evo se vide. Evo ih. A di su ovce? Evo ih tamo. Jedno divno i manje. Ovo je inače usred grada. Ovdje vam je dolje autocesta, evo tu gdje ja dolje idem. A ovo su tako, evo, malo povišeno s autoceste, različita i manja ljudi. Pa inače Njemci dosta daju pažnju prirodi. I ima i kokica, i ovčica, i svačak nečak. I sve to lijepo sređeno, nije ni zmazano, evo. I koza jedna dolazi iz svog tora. Meni to tako slatko. Ja vam tako volim tu prirodu. Divno mi je to. Super. No dobro. Ajmo dalje. Dakle, razine svijesti. Sad ću to reći nekako sažetije. Objasnit ću to kroz tri razine svijesti. Prva razina svijesti, to su... Dakle, značite da ste prevazišli prvu razinu svijesti kad oprostite svima sve. Dakle, svim ljudima, svim bićima, svima kogod vas je ranio, povrijedio na bilo koji način, nešto vam oduzeo. Evo, koke idu za mnom. Evo, kako hodaju za mnom. Dakle, da svima sve oprostite, kakve god rane bile, kakve god povrede bile, kad ćete biti u mogućnosti, nikome ništa ne zamjerati, jer zamjeranje u stvari je otrov koji sami pijemo, namijenjen je nekom drugom. Dakle, kad više u vašem životu neće biti ni jedna osoba, ni jedna okolnost, ni jedna prilika u kojoj vam je srce puno otrova, zamjeranja, gorčine ili onog da vas je neko povrijedio namjerno, nenamjerno, da vam je nešto uzeo, otuđio, šta god. Znači, kad toga neće biti, značite da ste savršeno savladali prvu razinu svijesti, da se vaša svijest digla jako, jako, jako puno, da je vaše srce otvoreno za ljubav i da ste vrlo, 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 vrlo duhovni ljudi. Ja znam da to nije jednostavno, da to nije lagano. Sama sam prošla taj put, znam koliko je teško ponekad nekome oprostiti, pogotovo kad vas duboko u srce rani, kad učini nešto što čak ne zovemo ni moralno, ni humano, ni ljudski, kako god želite. Dakle, doživjela sam puno puta, puno takvih prilika je bilo u životu, ali uspjela sam oprostiti i ti ljudi više nemaju moć, ni te situacije, nemaju moć nada mnom. Moje srce je otvoreno, moje razumijevanje je prošireno, moja razina zahvalnosti se podigla, moje poimanje svijeta je potpuno drugačije. Ja vam to i kroz videa govorim i svjedočim. Šta mislite, odakle meni moja znanja, odakle meni moji uvidi, odakle meni razumijevanje prema drugim ljudima, odakle meni to da mogu nekako i kvalitetno raditi sa ljudima, prenositi svoja znanja kroz radionice, sve ostalo. Sve to ide iz otvorena srca, sve to ide iz razumijevanja, iz ljudskih iskustava koje svi mi kao ljudi imamo, ali kad iz njih nešto naučimo i kad shvatimo u konačnici da nemamo nikome ništa ni oprostiti, jer smo došli ovdje na ovaj svijet, u ovo ljudsko iskustvo, da sebe svjedočimo kao ljubav i da sve te situacije, samo malo, da skinem rukavicu i prebacim ruku, eto. Da sve te situacije u kojima su nam kao drugi učinili nešto ili mi njima, služe samo tome da demonstriramo sebe kao božansko, da smo u stvari došli po to iskustvo. Jer kako ćemo mi znati da jesmo ljubav ako ne činimo ljubav? A kako ćemo činiti ljubav ako nemamo situaciju u svom životu u kojoj se dešava nešto što ne izgleda kao ljubav, u kojoj nam nešto radi netko što nikako ne liči na ljubav? Mi jedino u toj situaciji možemo sebe uopće demonstrirati kao ljubav. Tako da mnoge životne situacije su
ajmo reći, scenariji naših duša, dogovor naše duše koja zna da ljubav je, koja to zna, ali nema iskustva toga u fizičkom svijetu, u fizičkoj materiji, i onda kreira situacije, ljude i okolnosti koje izgledaju kao neljubavne, kao otegotne, zamjerajuće i svakakve, samo zato da se mi potvrdimo da li jesmo ljubav, da li imamo otvoreno srce ili još uvijek toga nismo svjesni. Jer mi u stvari uvijek jesmo ljubav, samo što toga nismo svjesni. Zato govorim i o različitim razinama svijesti, jer svi oni koji optužuju druge, koji ne mogu oprostiti, još uvijek nemaju razinu svijesti koja im svjedoči da oni jesu ljubav i da su svi oko njih ljubav, samo što, eto, nisu svi svjesni toga. Dakle, kad to savladate, savladali ste prvu razinu svijesti. I tako ste apsolutno visoko. Druga razina svijesti, dakle, ja ovo samo govorim, ovo nisam nigdje pročitala, ovo je iz mog iskustva, iz mog rada, iz onog što sam ja pročitala, iskusila, doživjela i u radu sa ljudima spoznala. Ako s vama rezonira, super, ako ne, zanemarite to, smatrate da je glupost, šta god. Dakle, ne govorimo ničemu što je apsolutna istina, nego to je istina koja vrijedi za mene i ja vam nju prenosim, pa ako rezonira sa vama, super, ako ne, nađete svoju. Po mom iskustvu, druga razina svjesnosti je kada oprostimo Bogu i sebi za sve što smo učinili Bogu ili Bogu za sve ono što mislimo da je On učinio nama. Jer mnogo puta mi kažemo: Bože, što si mi to učinio, zašto si mi to napravio, tako sam dobar, super, vidi što ti meni radiš, što ti meni činiš. Ili često zamjeramo sebi kad nekoga povrijedimo ili kad nismo onako kako mislimo da treba biti i da bi nas Bog zbog toga volio, i onda se bojimo Boga, bježimo od njega, bojimo se njegove kazne, bojimo se suda. U konačnici tako smo i odgojeni. U katoličkoj vjeri postoji istočni grijeh koji kažu da smo samim svojim činom rođenja krivi, jer zbog grijeha Adama i Eve koji su pojeli jabuku iz rajskog vrta smo svi kao ljudi obilježeni. Svi imamo na nekoj razini kolektivni strah od Boga, osjećamo se odvojeno od Boga, bojimo se Boga. A dok Boga ne gledaš kao dio sebe, dok ga ne gledaš kao svog oca i majku, kao svog najboljeg prijatelja, kao onog koji te toliko voli da će sve za tebe dati i svog sina je dao za tebe, dotle živiš u strahu od Boga, a ne u ljubavi prema njemu. Dotle mu se moliš iz onog osjećaja da ga nisi dovoljno vrijedan, da si griješan. Ja ne kažem da mi kao ljudi ne griješimo. Bože sačuvaj, ne želim to reći. Ali ako ja mislim da moj otac i majka, to je Bog, za mene misli da sam nepodobna i griješna i loša, kako ću im vjerovati, kako ću se prepustiti? A kaže se: vjeruj Bogu, vjeruj životu, vjeruj ljubavi, prepusti se. A kako ćeš se prepustiti onome za kog misliš da te kritizira, da te ne voli, da te sudi, da kad dođeš na kraju života, da će te suditi, reći ti upakao, ti u raj. Ti se konstantno bojiš. Kad se bojiš, ne možeš se prepustiti. Ako se ne možeš prepustiti, kako? Kako ćeš dizati razinu svoje svijesti? Kako ćeš živjeti u ljubavi i u povjerenju? To nije moguće. Zato treba razriješiti svoj odnos sa Bogom. Treba shvatiti tko je to Bog. Treba shvatiti da je On čista ljubav. A da čista ljubav ni ne sudi, ni ne kažnjava. Da te uvijek grli, uvijek mazi. Da ti daje pravo na sva tvoja iskustva. Jer zna da si došao u ovaj život, da ih sva odživiš i da sebe, kako bi sebe demonstrirao kao ljubav, a ne kao to iskustvo. Ili drugačije od ljubavi. Eto, to je druga razina svijesti. Ona je meni trebala puno, puno godina da ju razriješim, da se prestanem bojati Boga. Jer smo i odgojeni u tom duhu. Boj se, boj se, boj se. I uvijek sam nekako doživljavala Boga odvojeno od sebe. On je tamo gore i tko zna šta će mi napraviti. On vidi sve što ja radim. On sve zna o meni, a nije nitko od nas ono savršen čovjek. Svi smo mi griješili namjerno, nenamjerno, slučajno, svjesno, nesvjesno. I onda kad se stalno bojiš šta će mi se dogoditi, evo sad će me kazniti, evo sad će mi učiniti, šta će učiniti moje djeci, šta će učiniti mom poslu, stalno živiš u nekom strahu. Meni dugo trebalo da ja to otpustim i razumijem da je to teško i da nije jednostavno, zato treba mijenjati, zato se treba obrazovati, skuplja znanja, iskustva, istinita znanja, ne ona koja su nam neki nametnuli, nego ona duboka tradicionalna do kojih je teško doći, kako bi iščistio svoj odnos prema Bogu i digao svoju razinu svijesti i onda dozvolio da Bog djeluje i živi kroz tebe, ne iz straha, nego iz čiste ljubavi i povezanosti. To je iz mog iskustva druga razina svijesti, a treća razina svijesti je ona kada oprostiš sebi sve. Dakle, sebi oprostiš sve i sebe voliš kao što voliš Boga.
To ne znači da je dobro činiti djela koja su loša. Tu ne dajem pravo za to, to ne govorim o tome, nego govorim o tome kad shvatiš da si došao u ovaj svijet i da je tvoja suština ljubav i da sve što si učinio sa najboljom namjerom iz ljubavi i da sve što si općenito učinio služilo tome da spoznaš tko jesi i da živiš tu ljubav, onda u stvari kad si to oprostiš, onda više nikad ne možeš učiniti nikakvo loše djelo, ne možeš nikoga povrijediti, ni namjerno, ni nenamjerno, ni svjesno, ni nesvjesno, jer si očistio svoju nesvijest. Znaš tko si. Kad si se sve oprostio, znaš tko si, da si čista ljubav, da si božansko na djelu i onda u stvari, onda si prosvjetljen, onda si taj avatar, onda si kao Bog ovdje na zemlji, jer ti nitko ne može ništa nauditi. 100% znaš tko si, 100% dažaš si ljubav, ne osjećaš se kriv, ne možeš iz toga ništa loše učiniti, uvijek svakog podržavaš, uvijek za svakog imaš razumijevanja i uvijek si najbolja verzija sebe, ali do toga treba doći. Eto, to su iz mog iskustva 3 razine svijesti. Vi vidite da li s vama rezonira, vidite gdje ste, gdje zapinjete i na tome onda radite. Koristite ljude koji su to nešto naučili, koji su to nešto spoznali, koji imaju neka znanja. Čitajte, obrazujte se, ali čitajte ona prava znanja. Slušajte druge što vam kažu, ali nemojte vjerovati autoritetima, nego vjerujte uvijek autoritetu svog čistog srca. Radite na tome da očistite svoje srce, da u njemu stanuje ljubav. Radite na tome da sve situacije, sve okolnosti i sve što vam se događa u životu gledate naočalama i pogledom ljubavi. Da se uvijek pitate šta bi ljubav rekla, šta bi Bog rekao. Kad ćete tako živjeti svoj život, onda ćete iščistiti i odnos prema drugima, i odnos prema Bogu, i odnos prema sebi, a onda ćete doslovce živjeti raj na zemlji. Vidjet ćete šta to znači živjeti u punoj razini svijesti gdje nesvijesti nema. A kad nema nesvijesti, ne griješiš, uvijek činiš pravo, jer ljubav uvijek čini pravo. Ljubav je sve, ljubav je čista svijest, ogromni potencijal, ogromna kreativna sila, a život nam služi da to spoznamo i u drugima i u sebi. Eto, toliko od mene, želim vam divan dan i lijepi pozdrav i naravno sreću!